Treba li hraniti ptice tijekom zime? Zaprešički kuglači putuju na utakmicu sezone. Virtualna izložba Božice D.E. Matasić. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Javna ustanova Zeleni prsten Zagrebačke županije poziva građane da tijekom ovog hladnog razdoblja hranjenjem pomognu pticama izdržati zimu. A kako i čime ih hraniti, saznajte u prilogu. Iako su ptice zaštićene od zimskih hladnoća debelim slojem perja, u zimi kako bi preživjele, trebaju pronaći izvor hrane. No ovakvim zimskim uvjetima koje trenutačno vladaju našem podneblju, to im postaje problem. Stoga javna ustanova Zeleni prsten Zagrebačke županije poziva građane da im pomognu. Mnoge ptice nalaze se na popisu strogo zaštićenih vrsta, ali isto tako uživaju zaštitu temeljem Zakona o zaštiti prirode. Stoga smo evo ove zime, jer ovo je ona onako baš prava zima, odlučili obratiti se javnosti i na neki način na njih apelirati i malo osvijestiti da u ovakvim dugotrajnim zimama, već sam spomenula, osobito je sada to i dugotrajna zaleđenost, konkretno ptice, dosta teško nalaze hranu. Često u želji da pomognu, građani hrane ptice krivim namirnicama poput kruha, koji samo mali broj ptica može probaviti, dok od drugih ptica kruh može izazvati oboljenja ili ugibanje. Nemojte hraniti ptice kruhom. Kruh, a pogotovo svježi kruh, može biti jako štetan za ptice zbog kvasca koji se nalazi unutra. Ptice lako mogu oboljeti pa čak i uginuti od takve hrane. Postoje ptice koje su malo bolje prilagođene na takvu hranu, to su na primjer golubovi i vrapci, dok ostale skupine ptica dosta teško to probavljaju. Osim što ovako pomažete pticama kroz zimu, hranjenje i promatranje ptica možete pretvoriti u aktivnost u kojoj može sudjelovati cijela obitelj. Pozivamo i roditelje, i bake, i dede, isto tako i djecu da se uključe. Mnogima će to biti i prvi susret sa promatranjem ptica. Znamo da svako zna prepoznati vrapčića i ostale, možda još i neke druge vrste, ali evo, promatrajte ih, vidjet ćete kako su one zaposlene, kako su one u stvari vesele i sigurno će znati cijeniti vašu pomoć. A za sav trud koji ulažete kako bi pomogli pticama da prežive zimu, one će nam to vratiti u proljeće, jer jedna mala sjenica sama može pojesti nekoliko tisuća cvrčaka, ličinki i ostalih štetočina koje napadaju naš vrt. Razlog koji bi mogao potaknuti ljude da hrane ptice je činjenica da sve ptice koje ćemo mi sad hraniti zimi, one će nam na proljeće to vratiti zato što se one hrane različitim nametnicima na našim usjevima i svaka ptica koja preživi zimu mogla bi nam to itekako višestruko vratiti na proljeće. Zato kako biste u proljeće imali ekološku zaštitu od štetočina, ostavite tijekom hladnih dana sjemenke, voće ili malo životinjskog loja za marljive ptičije pomagače. Pred zaprešičkim kuglačima je utakmica sezone u njemačkom Bambergu. Radi se o četvrtfinalu Lige prvaka u kojoj hrvatski prvak igra protiv njemačkog doprvaka Viktorije Bamberg. Evo što su pred utakmicu izjavili Daniel Funda i trener Darko Oršić. Bamberg, izuzetno opasna ekipa, mlada. Pomladili su se u zadnje dvije sezone, vraćaju se u nekakvu, ajmo reći, formu koju su bili od prije, znači osvajači svjetskog kupa, osvajači europokala, u samom vrhu su bili jedno 15 godina, pomladili su se i 3-4 godine su sad u nekakvom laganom rastu. Slični koji mi, znači mogu jako, jako puno. I bit će jako opasan protivnik. Njihova kuglana je slična našoj, tamo se isto igra na ove recimo rezultate na oko 3800. Ja se nadam da će biti i ova utakmica u Njemačkoj koja nam je za 7 dana i ona za mjesec dana uzvrat u Zaprešiću, festival kuglanja, ja se nadam da ćemo mi proći, ali veli, mi samo neko odigramo kako smo odigrali danas. Iako neće biti dosta, mi smo odigrali dvije odlične utakmice i treba bolje čestitati, ali naravno želimo doći u to polufinale Lige prvaka. Uzvratna utakmica četvrtfinala igrat će se za 3 tjedna u Zaprešiću.
Umjetnica Božica Dea Matasić projektom Inverzija propituje odnos stvarnog i virtualnog svijeta, te suvremenog konzumerizma i masovne potrošnje. Autorica stavlja posjetitelje u središte projekta, čime oko promatrača postaje leitmotiv, pa svaka osoba doživljava izložbu na subjektivan način. Kako izgleda prostor Muzeja za umjetnost i obrt u virtualnom obliku? Koliki je prostor između stvarnosti i virtualnog svijeta? Te koliko je bitno oko promatrača, pitanja su na koja smo dobili odgovor u projektu Inverzija autorice Božice D. Matasić. Ova nesvakidašnja izložba privukla je brojne posjetitelje i priuštila im drukčiji pogled na umjetnost. Pa interesantno jako, mislim neobično malo i baš mi je interesantno onak. I onda taj kontrast ovog starog, ne, i mislim sasvim nešto drugo i ova sad ideja s tom virtualnom stvarnošću koja baš izgleda ono stvarno, a opet je nestvarno. Baš interesantno, dobra ideja. Vjerujem u Deu Matasić i njene poruke i stvar je samo onoga, mislimo da ćemo nešto vidjeti, a zapravo svijet je nekad drugačiji, tako da tek krećemo u potragu za ovom izložbom. Unikatne umjetnine umjetnica je multiplicirala i unijela u virtualni svijet, prenoseći poruku suvremenog konzumerizma i masovne potrošnje. Obzirom da se u sam postav ne smije dirati, ja sam nastojala napraviti virtualni alternativni postav, uzimajući po jedan element iz određenih prostorija i u virtualnom prostoru koji je kopija realnog prostora, ga umnožavati na način na koji često susrećemo proizvode danas u trgovinama, znači jako puno identičnih proizvoda na nekoj polici i slično. Virtualna verzija muzejskog postava stvorena je u sklopu ciklusa Suvremeni umjetnici, koji je cilj pokrenuti novu cirkulaciju značenja unutar stalnog postava. Zapravo na doživljenom aspektu predstavljaju, rekla bih, otiranje oka, odnosno nekakvo osvježenje, poput pranja posjetitelja od te zaglušujuće, prestimulirajuće vizualne buke koje su izloženi u vanjskom svijetu, kako bi se onda otvorili za jedno smirenije, možda meditativnije osjećanje sebe, vlastite prisutnosti u muzeju i kontakta sa stalnim postavom. S unikatnim muzejskim izložcima vaša osjetila mogu se upoznati do 2. travnja. Policija je tijekom proteklog dana zabilježila slučaj zapljene droge, te najavljuje provođenje preventivno-represivne akcije tijekom nadolazećeg vikenda Stop alkohol, droga i brzina. Više informacija slijedi u izvješću. Događaje koji su se dogodili tijekom protekla 24 sata na posebnom području policijske postaje Zaprešić, izdvojili smo jednu zapljenu droge, marihuane, koja je pronađena u gradu Zaprešiću, zbog čega su privedene 2 muške punoljetne osobe nad kojima je potom provedeno i kriminalističko istraživanje i podnijeti optužni prijedlozi zbog počinjenog prekršaja iz člana 3 Zakona o suzbijanju zlouporaba droga. Toliko je događaja, a obavještavamo sve vozače kako će policijski službenici policijske postaje Zaprešić i tijekom ovoga vikenda provesti akciju alkohol i droga i brzina. Još jednom podsjećamo gledatelje da se danas od 18 do 24 sata održava popularna manifestacija Noć muzeja. Tako će se u muzeju Brdovcu održati izložba, predavanja i projekcija na temu Rimljani u Brdovcu. U općoj pučkoj školi u Šenkovcu udruga Ivana Perkovca organizirala izložbu Tko su brdovečki muzikanti šarm muzike, te nastup dječjih folklornih i tamburaških skupina. U auli Doma zdravlja pogledajte izložbu Objektivno grad, a u muzeju Matija Skurjeni uživajte u izložbi Stipana Tadića u živu svirku poznatog zaprešičkog glazbenog trija. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovo sljedeći tjedan u 17 sati, a do tada, doviđenja.